Sportske novosti suštinski su zainteresirane poticati uspjeh i sportsku izvrsnost i potpuno su svjesni da se upravo u sportu, u kojem je rezultat egzaktni, svima mjerljivi pokazati vrijednosti, ne može egzistirati od pozivanja na slavnu prošlost. Najprije ću ovo započeti iz Ritomu Dalića, koji je uvijek onako svježi osvajač tog sjajnog povijesnog rezultata iz Rusije, svjetsko srebro. I sami znate u kakvom ste okolnostima zasadnjene klubu reprezentacije i koji su to sve detalje i potrebno da se pokuta za jedan sjajan rezultat. Ali za postići uspjeh, ja sam razumio i po tome sam ponosan, da je, mi smo osvojili prvu olimpijsku medalju 96. Ali smo dali 5 domovnica. Mi osim Predraga Peluničića bi imali reprezentaciju Jugoslavije. A ponosan sam na to što su naša djeca, isključivo naša djeca pretežno iz provincije, napravili nešto što nitko u kolektivnim sportovima u svijetu napravio nije. Vjerojatno su ta ulaganja u nogometne klubove malo veća nego u ove druge sportovima, međutim, da bi se održavali na nivou na kojem jeste i trebate puno više novaca nego što trebaju ovi drugi sportovi. Ako vi znate da Dinamo kreće u sezonu sa 10-15% isfinanciranog budžeta, onda govorimo o ruskom ruletu svake godine. A treba održavati veliki pogon, treba održavati rezultate.